obilježili Dan branitelja grada Zagreba, prisjećaju se na 1990. godinu kada su branitelji grada Zagreba se organizirali na dragovoljačkoj osnovi i krenuli su u jedan za Hrvatsku bitan i važan ili sudbonosni dan, a to je braniti i obraniti grad Zagreb, obraniti Hrvatsku. Na današnji dan se moramo prisjetiti da su ovih dana hrvatski veterani ili možemo reći dragovoljci sa lovačkim puškama izišli oko vojarne, u to vrijeme se zvala Maršalka, i činili su prve oružane aktivnosti kada su tenkovi izišli iz vojarne i sa svojim skromnim sredstvima, znači u najvećoj mjeri sa pištoljima, lovačkim puškama, ali molotovljim koktelima i velikim hrvatskim srcem su pokušavali zaustaviti jugovojsku koja je izišla iz vojarne. Na današnji dan se prisjećamo i svih onih koji su poginuli za Hrvatsku i grad Zagreb. Organizirane dragovoljačke odrede mogli ili uspjeli stvoriti u oružanu silu koja je postala Hrvatska vojska, i to respektabilna oružana sila. Hrvatska vojska danas koja je ušla u NATO je sila i snaga koja u međunarodnim institucijama je priznata i koja ima svoje značenje u mirovnim misijama po svijetu. Hrvatski ratni veterani daju od sebe još jedan dopunski doprinos, ne samo obilježavanja, nego prema djeci Zagreba, a to je da organiziramo djecu naših veterana i djecu grada Zagreba u ove aktivnosti koje smo danas imali. Bilo je 86 natjecatelja, u najvećoj mjeri djeca grada Zagreba, a cijelu predstavu tehničkog taekwondo turnira je vodio Dan Gun. Njegov predsjednik je pukovnik Hrvatske vojske Mladen Kužnik. Naša ideja je bila, s obzirom da puno roditelja branitelja u našem klubu, spojiti nove mlade naraštaje, krenuti u 21. stoljeće novim mladim dijelom, ono što su roditelji ostvarili u ratu, da djeca pokažu u miru i da jednostavno djecu učimo vrijednostima koje su neki drugi ljudi stvorili za njih, za njihovo bolje sutra. Isto tako, želja nam je djeci objasniti sve što se tiče Domovinskog rata i neke tradicije koje žive u hrvatskom narodu. Od 9. stoljeća pa na ovamo, od kneza Branimira, od velike bitke u Ninu, pa evo do današnjih bitaka koje su završile u našoj bliskoj povijesti. Djeca kroz ovaj rad saznaju mnogo, jer samim pitanjem što je to, što su to veterani, što je to braniteljski turnir, što je to Dan branitelja, jasno da izazivamo kod njih zanimanje i interes za nešto što se nedavno dogodilo, i sama tematika ovog turnira je bila posvećena poginulim braniteljima, braniteljima danas. Želja nam je da se što više djece uključi u ovaj rad. Želja nam je isto tako da branitelji koji imaju neke sposobnosti se uključuju u naš rad i kroz klub i kroz ovaj sam turnir. I moramo zahvaliti ovdje Kadetskoj bojni Hrvatske vojske koja je napravila veliku i lijepu demonstraciju na početku. Dragi moja djeco, sportaši i roditelji, još jedan put u ime Hrvatskih ratnih veterana se zahvaljujem na ovom prekrasnom turniru, današnjem danu, a isto tako i gradu Zagrebu, gradskom poglavarstvu koje je ovim načinom obilježilo Dan branitelja grada Zagreba. U ime Hrvatskih ratnih veterana
I moje malenkosti, svim natjecateljima čestitam na vašem uspjehu. Zadovoljan sam što nije bilo nikakvih ozljeda. Isto tako smatram da i dalje se moramo držati te teze ili možemo kazati pravila. Više djece u dvorani, a manje na ulici. Čestitam roditeljima koje svoje slobodno vrijeme posvećuju vama djeci, ali i našoj Hrvatskoj. U ime Hrvatskih ratnih veterana, sa svojim skromnim, ali onoliko koliko možemo poklonom od 4000 kuna, mi dajemo, odnosno darujemo Dan Guan, gospodine predsjedniče kluba, koji je zaslužan da ova djeca već 20 godina pod njegovim rukovodstvom kao pukovnikom Hrvatske vojske, mojim učenikom i mojim bojovnikom, dobiva ili ima tako velike i dobre rezultate. Gospodine Kleku, zahvaljujemo se za pripomoći koju ste dali da ova organizacija uspije. Zahvaljujemo se gradu Zagrebu, gradskom poglavarstvu koji je i sa svojim određenim sredstvima pokrilo ovaj turnir i nadamo se da ćemo u idućoj godini sa još više djece, ali njihovih uspjeha i njihovih rezultata pokazati što to djeca grada Zagreba, hrvatskih veterana i sva djeca Zagreba mogu pokazati u daljnjim uspjehima.